U Samostanskoj crkvi hercegovačkih fratara, bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije u Zagrebačkoj Dubravi, slavljena je sveta misa zadušnica za generala Slobodana Praljka, koji je ovaj svijet napustio prije 6 godina, u svojoj 72. godini života. Na misi su sudjelovali i molili za dušu pokojnika, njegovi prijatelji i poznanci, hrvatski branitelji i suborci, koji još uvijek u svježem sjećanju imaju uspomenu na njega. Tijekom izricanja presude žalbenog vijeća Haškog suda u predmetu Bosansko-Hercegovačkoj šestorci, te nakon što je sudac potvrdio Praljkovu prvostupanjsku kaznu od 20 godina zatvora, on je kazao: "General Praljak nije ratni zločinac i s prijezirom odbacujem vašu presudu", te popio sadržaj iz bočice koju je držao u ruci. Taj čin ostavio je dubok i upečatljiv trag na čitavu hrvatsku javnost, ali i na mnogo šire. Napisao je brojne publikacije o ratu u Bosni i Hercegovini, u kojima iznosi činjenice, dokumente, svjedočanstva, karte i videomaterijale iz tog vremenskog razdoblja.